Narodnosti koje žive u Pečuhu sa svojom tradicijom i kulturom neodvoljivi su dijelovi grada. Zato se u sjedištu Baranje organizira Narodnosti festival čiji je moto Raznoliko zajedništvo. Događaj je započeo već 2. rujna u Narodnosnom uredu. Znači u Pečuhu već dosta godina se organizira festival nacionalnih manjina. Prošle godine je prvi puta taj festival organiziran na Sejčenjevom trgu. I ove godine ponovo na središnjem trgu grada će se organizirati ovaj festival i ove godine trajat će 2 dana, dakle u petak i u subotu. U petak je otvorena jedna mala izložba ovdje u uredu ovoga nacionalnih manjina grada Pečuha. Izložba je posvećena Zlatku Prici, koji je rođen u Pečuhu 1916. godine i spada među najznačajnije slikare 20. stoljeća u Hrvatskoj. Izložba je zapravo posvećena ovoj jednoj velikoj slici koja se vidi ovdje iza mene, odnosno izloženi su radovi učenika Hrvatske škole Miroslava Krleže na temu Price, odnosno na temu motiva sa Pricinih slika. Kad je Prica imao 6 godina, nakon razvoda roditelja, s majkom se preselio u Zagreb. Tamo je nastavio studij, a onda se s 20 godina prijavio na Umjetničku akademiju. Prvu veću izložbu priredio je u Umjetničkom paviljonu u Zagrebu u travnju 1941. godine. Nakon rata odlazi na kratko studijsko putovanje u Pariz 1948. Indiju i Brazil 1952. godine. Nakon toga, do kraja radnog vijeka, radi kao profesor na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Godine 1981. dobio je nagradu za životno djelo i postao izvanredni član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Intenzivno je izlagao u zemlji i u inozemstvu sve do svoje smrti 2003. godine. Bravo, bravo, bravo! Kao počast umjetniku, vijenci su položeni i na njegovu rodnu kuću. Slikar je učinio mnogo za svoj rodni grad, unatoč tome što je grad napustio kao dijete i ponovno ga je posjetio tek nakon promjene režima. Jedna od najistaknutijih osoba suvremene hrvatske likovne umjetnosti oduvijek je gajila snažna osjećaja prema Pečuhu. U gradu je 2006. godine osnovana zaklada Zlatko i Vesna Prica koja pomaže mlade hrvatske i mađarske likovne umjetnike te njeguje ostavštinu i kulturnu baštinu hrvatskog slikara. Nije slučajno da su na Pricu baš sad prisjetili.